Idući zadatak 5b, pitanju je međusobni odnos ravnina ACD i DCG. Ravnina ACD, četvrta točka je B, imamo donju stranu. Ravnina DCG, četvrta točka je H, imamo stražnju stranu. Ove dvije ravnine imaju zajedničke točke C i D, odnosno imaju zajednički pravac CD, koji nam je presječnica. Pa ćemo reći da se ove dvije ravnine sjeku. A s obzirom da se sjeku, da ćemo napisati i da je njihova presječnica pravac CD. U idućem zadatku imamo ravnine BCG, četvrta točka je F, to je naša desna strana, i ravninu CHE, četvrta točka je B, to bi bila ravnina u prostoru u kvadru koja nam je nagnuta na lijevu stranu. Ovaj puta imamo zajednički pravac BC, koji nam je presječnica, pa ćemo reći da se ravnine sjeku i presječnica je pravac BC. Imamo ravnine ABE, četvrta točka je F, to nam je prednja strana, i GHD, četvrta točka je C, to je stražnja strana. Ove dvije strane nemaju zajedničku točku, što znači da su ravnine paralelne. Imamo dvije ravnine. Prva ravnina je ABG. Tu ćemo dodati još točku H, pa spojimo BG, AH, ravnina koja nam je zelene boje nagnuta je prema iza, i ravnina CFD. Spojimo CF, spojimo ED, imamo ravninu koja nam je nagnuta prema naprijed. Ove dvije ravnine se očito sjeku, i to se sjeku tamo gdje se sjeku. U našem slučaju sada plošne dijagonale s lijeve i desne strane, pa ćemo reći da se ravnine sjeku i da imamo presječnicu. S obzirom da ovaj puta nemamo nikakve nazive točaka, slobodno kažemo da se sjeku u ovim točkama M i N, tako da možemo reći da je presječnica MN. Još nam je ostao F zadatak, BCD nam je donja ravnina, EHF nam je gornja ravnina, očito ove dvije ravnine nemaju zajedničku točku, ravnine su paralelne.